neki. Tempetuju meri. Tempetuju. Baba, velim tempet. Nama takav sad treba, nama riknuo, zašto se, gdje ste vi uzeli? Ja kako sladak ima, a dobro ne znam baš namještaj u tome My Home tamo. A gdje je to? 600 dinara U Begedinu. Pa da. Begedinu. A to je taka vina radnja. Taj My Home. Aha, znam, to je to gore gdje samo... Išo, to radiš tu. Da, i tu ti odmah tamo. Ali je neko kao rađeno na drvetu, kao staro drvo, neki cred, Ako bi tako nešto trebalo da taj namještaj, pa vidjeli. tako stari je jako slabo. Jako baš slabo. 590. Pa nema niko pokarica sve da